Chudisen son. Noću sam htjela dohvatiti mjesec. Bio je ogroman, poput ogromne lopte boje krvi. Htjela sam vam ga pokazati ujutru kad ustanem. Nije se dao uloviti. Ostao je skriven u snovima. Žuta ruža neka bude spomen na mjesec koji se nije dao uhvatiti. Mjesec što skriven putuje snovima. Autor stihova Mira Mimi Viduka. Stihove govorila Meliha Miljević.